majke vjernika, ummahatul mu'minin. Ibn Kišam, jedan od najranijih poslanikovih biografa, bilježi da je ukupan broj žena koje je oženio Allahov poslanik bio 13 žena. Sa dvije žene nije imao spolni kontakt, tako da one nemaju status majke vjernika. Dvije žene su umrle za njegova života, a to su Hatidža bint Huvelid i Zeyneb bint Huzeime, poznata kao Umul Mesakin, zaštitnica siromaha. Iza sebe je dakle ostavio devet supruga, a njih ukupno jedanaest imalo je status majke vjernika. U nastavku iznosimo ukratko osnovne biografske podatke o suprugama Allahovog poslanika, salallahu alaihi wasallam. Hatiđa bint Huvejlid je prva poslanikova supruga prije braka s poslanikom sallallahu alihi vaselem udavala se dva puta. U vrijeme kad se njom oženio Allahu poslanik, bila je navršila 40 godina, a poslanik alihi wasalam, nije imao više od 25. To uvjeljivo govori da poslanikov sallallahu alihi vaselem motiv u sklapanju braka s Hatidžom nije bio samo tjelesni užitak, već i nešto drugo, kao što su njena čast i posvjedočena bistrina uma. Ona je poslaniku rodila svu djecu, Izuzev i Brahima. U međusobnoj ljubavi, slozi i razumijevanju, poslanik je proveo sa Hazreti Hatidžom najljepše dane svoga života. Zbog izvanrednih osobina koje su krasile Hazreti Hatidžu radi Allahu Anha kao suprugu i majku, te njene velike pažnje prema Muhammedu alaihi ona je uživala posebnu poslanikovu ljubav i poštovanje. Ljubav prema njoj poslanik je ispoljavao cijelog života, čak i nakon njene smrti. O Hazreti Hatidži i njenim vrlinama već je bilo govora u prethodnom poglavlju. Sevda bin Zemma je druga poslanikova supruga. Poslanik se s njom oženio u Ševalu, desete godine po poslanstvu. Prije braka s poslanikom, sallallahu i bila je udata za Sekrana ibn Amra, muž joj je umro kad se vratio iz iseljeništva u abesiniju tako da je ostala bez skrbnika to je značilo da se mora vratiti svom rodu gdje bi bila izložena maltretiranjima i iskušenjima zbog svoje vjere ili pak kao hudovica biti na teret društvu postojala je i treća mogućnost a to je da se uda za nekog ko nije iz njenog društvenog staleža što također nije odgovaralo poslanik ali hisala je s njom sklopio brak i na taj način sklanjajući je kod sebe zaštitio njenu vjeru i čast aiša ebu bekrova kćerka bila je jedina supruga koju je poslanik oženio kao djevicu sve ostale su ranije bile u braku pa su im muževi umrli ili poginuli brak sa aišom poslaniku nije bio u pomisli jer je ona bila veoma mlada međutim Jednom prilikom nakon Hatidžine smrti došla je Havla bint Hakim, supruga Osmana ibn Mazauna, i upitala Allaho poslaniče, bili se ti oženio? Poslanik je upitao S kojom? Ona mu je odgovorila Želiš li djevojku koja nije bila udavana ili želiš ženu koja je ranije bila u braku? On je pitao Ko je djevojka? Odgovorila je a Iša, kčerka tebi najdražeg Allahovog stvorenja, misli na jebu Bekra. Nakon toga je pitao, a ko je žena koja je bila u braku? Seuda bin Zema, odgovorila je. Poslanik ju je tada rekao da ide i zaprosi ih za njega. Nakon toga poslanik Alehi Selam je počeo A sanjati. A u vezi s tim kazuje da je poslanik Alehi rekao, Tri puta si mi se u snu pojavljivala. Nakon toga, melek mi te je kradom doveo u odjeći od svile i rekao mi. Ovo ti je supruga. Kad sam ti otkrio lice i vidio da si to ti, rekao sam. Kad je od Allaha, nek' bude tako. Navedena predaja jasno govori da je poslanik Alehi Selam a išo ženio po objavi, to jest, to mu je bilo naređeno. Zbog toga je njena udaja specifična. Poslanik ju je oženio kao djevojčicu, uz pristanak njenog oca Ebu Bekra. To se desilo u Ševalu 11. godine po poslanstvu ili godinu dana nakon ženitbe sa Sevdom. Dakle, dvije godine i pet mjeseci prije Hidže. S obzirom da Aiša tada nije bila šarijatski punoljetna, ona je ostala u kući svoga oca. Nakon što je postala punoljetna, došla je u poslanikovu kuću. To se desilo u Ševalu sedam mjeseci nakon Hidže u Medini kada je izgrađena poslanikova džamija. Za Aishu radijallahu anha mnogi učenjaci kažu da je bila najučenija žena u području fikha, poznavanje šerijatskih propisa i uopće da je bila najobrazovanija muslimanka. U vezi s poslanikovom ženitbom Hazreti Aishom, koja je u vrijeme udaje bila veoma mlada, Neprijatelji islama su tokom povijesti iznosili brojne primjedbe i napade na islam i poslanika salallahu alaihi wasallam. Ti napadi traju sve do današnjih dana, a i mi smo svjedoci objavljivanja blasfemičnih karikatura u nekim zapadnim medijima. U vezi s tim smatramo bitnim ukazati na sljedeće činjenice. Prvo, udaju mladih osoba u tom vremenu treba posmatrati u kontekstu tadašnjeg historijskog i kulturnog miljeja. Naime, ženitba mladim djevojkama bila je u tom vremenu sasvim uobičajena, tako da se na to niko nije obazirao, pa čak ni poslanikovi neprijatelji. Poznato je da su poslanikovi neprijatelji iz reda arapskih mušrika i dolopoklonika iznosili razne prigovore poslaniku ih i vasallam. Oni su se zapravo koristili svakom mogućom prilikom da napadnu poslanika Salalahu Alih Iveselem i da mu nešto prigovore. Biografska literatura je puna brojnih prigovora koje su poslaniku Salalahu Alih Vaselem iznosili arapski i drugi neprijatelji. Međutim, nije zabilježeno da mu je neko u tom vremenu prigovorio zbog toga što se oženio djevicom Aishom. To je za to vrijeme bila sasvim normalna pojava. Ovo je veoma bitna činjenica koju treba imati u vidu kada se govori o poslanikovoj ženitbi, a išom radi Allahu Anha. Dakle, potrebno je uzeti u obzir kulturni i historijski kontekst prilikom razumijevanja tog događaja u životu Allahovog poslanika, koji s današnje tačke gledišta može biti pogrešno i, nažalost, često zlonamjerno protumačen. Drugo, potrebno je istaći da Aisha radi Allahu Anha iako je u vrijeme udaje bila veoma mlada, tada bila šerijatski punoljetna. Razlog zbog kojega je iša radi Allah nije odmah došla u poslanikovu kuću je to što po šerijatskim propisima nije dozvoljeno imati spolni kontakt sa ženom koja nije punoljetna, to jest u koje nije počeo menstrualni proces. Shodno islamskim propisima, punoljetnost muškarca vezuje se za prvu poluciju, a punoljetnost žene za prvu menstruaciju. Dakle, Aisha je prilikom stupanja u bračni život s poslanikom bila šerijatski punoljetna. Treće. Poslanikova ženitba Hazreti Aishom kao veoma mladom djevojkom imala je za cilj da Aisha uz poslanika sallallahu provede svoje mladalačko doba i da se za to vrijeme odgoji i obrazuje pod ličnim poslanikovim nadzorom i na taj način stasa u vrsnu učiteljicu i odgajateljicu koja će kasnije gotovo pola stoljeća podučavati i odgajati brojne naraštaje. U relevantnoj historijskoj literaturi se navodi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam preselio na Ahiret 11. godine po Hidži, a Hazretija Iša je umrla 57. godine po Hidži. Dakle, ona je nakon poslanika živjela još skoro pola stoljeća, a cijelo to vrijeme bila je aktivno uključena u edukaciji novih naraštaja koji su širili misiju Islama. Istaknuti biograf i historičar Ibn Hajar el Eskalani u svom kapitalnom dijelu Takribul Tahzib u biografiji Hazreti Aiše radi Allahuanha kaže da je ona bila najupućenija žena u području fika, poznavanje šerijatsko-pravnih propisa i općenito razumijevanje vjere. Ta činjenica je također veoma bitna Ukoliko se želi pravilno razumjeti zašto se Allahov poslanik salallahu alih veselemo oženio Hazreti Aishom tako mladom. Hafsa, kčerka Omera ibn Hataba, je prije braka s poslanikom bila udata za Hunejsa ibn Huzafu es ehmija. Nakon njegove smrti Omer je ponudio da se njom oženi Osman ibn Afan. Osman se učtivo izvinuo pa je ponudio Ebu Bekru. Pošto Ebu Bekr nije dao nikakav odgovor, Omer je otišao i požalio se Allahovom poslaniku. Poslanik Alehi se njom oženio kako bi njenog oca poštedio brige u vezi s njenom udajom i da Omeru iz srca izbriše utisak kako njegovu kćerku niko ne želi. Poslanik se njom oženio treće godine po hijđri. Zeyneb bint Huzeime, poznata je po nadimku umul mesakin, majka siromaha, zbog velike brige prema siročadi i siromasima. Poslanik Alehi se njom oženio iz poštovanja prema njoj i njenom radu za opće dobro. Prije braka s poslanikom bila je udata za Abdullaha ibn Đahša, koji je poginuo kao šehid u bici na Uhudu. Poslanik ju je oženio četvrte godine po hijđri, ali ona nije dugo s njim živjela jer je ubrzo dva ili tri mjeseca nakon udaje umrla. Umu Seleme el Mahzumija je prije braka s poslanikom salallahu alaihi veselem bila udata za Ebu Selemu ibn Eseda. Bila je žena u zrelim godinama s nejakom djecom. Muž joj je podlegao ranama za dobijenim u bici na uhudu. Umu Seleme je za mužem iskreno žalila. Prosilo ju je više ljudi, među njima i Ebu Bekr, radi Allahu Anhu. Ponude za brak ona nije prihvatala. Vjerovatno zbog zabrinutosti za djecu i predanosti svojoj žalosti. Poslanik Alehi se na nju sažalio i oženio se njom uz obećanje da će brinuti o njenoj djeci. To se desilo u Ševalu četvrte godine po Hidžri. Zeyneb bint Džahš bila je poslanikova tetična po ocu. Poslanik Alehi Selam bio ju je udao za svoga posinka, Zejda ibn Harisa. Kasnije je Allah Đelešanuhu ukinuo običaj posinjavanja i ono što je iz toga proizlazilo. Brak između Zejda i Zejnebe nije bio uspješan i okončan je razvodom. Allah Đelešanuhu je zapovjedio poslaniku Salalahu alaihi vaselem da se oženi Zejnebom, bivšom suprugom svog posinka i da tako praktično potvrdi ukidanje običaja u vezi s posinjavanjem. O tome se u Kur'anu kaže I pošto je zeid s njom živio i od nje se razveo, mi smo je za tebe udali. Kako se vjernici ne bi ustručavali više da se žene ženama posinaka svojih kada se od njih razvedu. Kako Allah odredi, onako treba da bude. Sura El Ahzab, 37. ajet. Poslanikova ženitba Zeynebom bila je u Zulkadeu, pete godine po Hidži. Džuvejrija Binturharis, bila je kćerka plemenskog poglavara. Poslaniku salallahu alaihi vselem je pripala u sklopu ratnog plijena, zadobijenog od plemena Benu el Mustalik, prilikom bojnog pohoda na to pleme, u mjesecu Šabanu šeste godine po Hidži. Budući da je poslanik Alehi salam, bio veoma obziran prema onima koje je zapalo poniženje nakon života u kojem su uživali ugled i čast, on se s njom ubrzo i oženio. Na taj način ona je pošteđena mogućnosti da je neko uzme kao sluškinju, a to je imalo i drugi efekat. Muslimani su zarobljenike plemena Benul Mustalik oslobodili, nazvavši ih Tazbinom Allahov poslanika. Pripadnici plemena su nakon toga redom primili islam. Na taj način je poslanikova ženitba džuverijom bila veoma blagodarna. Umu Habiba Remla bint Ebu Sufijan Ebu Sufijanova kčerka Ona je bila supruga Laha ibn Džahša, brata Zejnebe bint Đahš. Rano je zajedno s mužem prešla na islam i razišla se sa svojom porodicom. Potom je s mužem učinila Hidžu u abesiniju međutim nakon kraćeg boravka u abesini njen muž je prešao na kršćanstvo i ubrzo umro nakon toga remla je u iseljeništvu ostala usamljena kad je poslanik Alehi Selam za to saznao poslao je kralju neđaši u dopis u kojem ga je nakon što je on primio islam opunomoćio da sklopi brak između remle i njega što je neđaši učinio tom prilikom Neđaši je isplatio Remli Mehr vjenčani dar od 400 zlatnih dinara. Umu Habiba se zbog toga smatra poslanikovom suprugom koja je imala najveći mehr. Poslanik se njom oženio da je izbavi iz usamljenosti i da na taj način uspostavi vezu s njenim ocem Ebu Sufjanom, vodećim mekanskim prvakom. Safija bint Hujeji ibn Ahtab, kćerka poglavara plemena Berunadir, Nadir, bila je dio ratnog plijena iz pohoda na Hajber. Kad se obrela kod Dihija el Kelbija, on je poslaniku, salallahu alih vaselem, kazao Ona je plemenska princeza i ljepotica. Ne bi trebalo da pripadne nikom drugom nego tebi. Pošto je poslanik, alih vaselem, bio veoma obziran prema onima koji su imali visok društveni položaj, a potom ga izgubili, uzeo ju je kao slobodnu ženu i oženio se njom. To se desilo sedme godine po Hidži, nakon zauzimanja Hajbera. Mejmuna bin Tulharis je posljednja žena kojom se Allahov poslanik, salallahu alaihi veselam, oženio. To se desilo krajem sedme godine po Hidži, prilikom obavljanja takozvane naknadne umre, umre Tulkada. Na osnovu iznesenih podataka koji su zabilježeni u relevantnoj historijskoj literaturi, nema sumnje da je poslanikovo više ženstvo imalo mnogo dublji smisao od pukog fizičkog zadovoljenja. Zapravo tvrdnja da se poslanik oženio tolikim brojem žena kako bi zadovoljio svoje seksualne potrebe nema nikakvog smisla, jer je on svoju mladost proveo u okrilju jedne žene, Hazreti Hatidže, koja je još bila starija od njega punih 15 godina. Takvu tvrdnju koja izaziva gnušanje demantovali su i nepristrasni nemuslimanski intelektualni krugovi. U tom pogledu Ana Bizant, autorica poznatog dijela The Life and the Teachings of Muhammad, Muhammedov život i naučavanje, napisala je Nemoguće je život i lik velikog arapskog vjerovjesnika proučiti i shvatiti kako je taj vjerovjesnik živio, kako je ljude poučavao, a ne osjetiti poštovanje prema tom velikom vjerovjesniku jednom od najvećih poslanika. Iako ću ja u sklopu onoga što želim ispričati, možda izložiti nešto što je mnogima poznato, svaki put kad čitam nešto u vezi s tim, iznova osjetim dodatno poštovanje spram tog velikog arapskog učitelja. Može li neko reći da se čovjek u naponu snage u 25. godini života oženi ženom mnogo starijom od sebe, bude joj odan tokom 25 godina, sve do svoje 50. godine, do vremena kad kod žene presahnu tjelesne pobude, pa se tek nakon svega oženi radi zadovoljenja tjelesnih potreba, a da u tome nema životne mudrosti. Ukoliko se obrati pažnja na žene kojima se on ženio, nije teško uočiti da je svaka od njih bila razlog ulaska u neki savez za dobro njegovih sljedbenika i vjere, ili uporište za ostvarenje nečega što je koristilo njegovim prijateljima ili je ženi kojom se ženio bila jako potrebna zaštita. Poslanstvo najavljeno u ranijim objavama. Rekonstrukcija Kabe Kada je Muhammedu, ali bilo 35 godina, Kurešije su odlučile obnoviti Kabu. U to vrijeme rođena je poslanikova najmlađa kćerka, Hazreti Fatima, a i Hazreti Alija postao je član njegove porodice. Razlog obnavljanja kabe bio je u činjenici što je to zdanje bilo veoma staro, pa je postojala bojazan da se sruši. Kaba je inače sagrađena još u vrijeme Ibrahima i Ismaila, ali i i bila je napravljena samo od velikog kamenja, bez zbuke koja bi to kamenje povezivala. U sirama se navodi da kaba tada nije imala krova, tako da su lopovi lahko mogli da pokradu nakit i druge dragocjenosti koje su unutar kabe bile pohranjivane. Usto pucanje brane Irem uzrokovalo je veliku poplavu tako da je staro zdanje kabe moglo da se sruši svakog momenta. U vrijeme kada su Mekelije razmišljale o obnovi kabe u blizini Džide, more je na obalu izbacilo lađu nekog rimskog trgovca koja se tu razbila. Kurejšije su uzele njene daske i pripremile ih za krov Kabe. U Meki je tada živio i jedan kopt koji je bio vješt majstor, pa je dogovoreno da i on pomogne u popravci Keabe. S obzirom da je Kaba i u predislamskom periodu bila Arapima sveti hram, odlučeno je da prilozi koji će biti davani za njenu rekonstrukciju budu isključivo od imetka koji je stečen na legalan način. Imetak stečen na osnovu kamete, prevare, krađe i slično, nije dolazio u obzir. Kabu je trebalo prvo srušiti do temelja, s kojih su je podigli i Brahim i Ismail a.s. Ali podučeni ranijim dešavanjima u vezi s Kabom, kada je Ebreha s vojskom krenuo da je sruši, Kurešije su oklijevale s tim. Bojali su se da ih kao i Ebrehu i njegovu vojsku ne zadesi neka katastrofa. Nakon izvjesnog vremena, kada je postalo očito da će Keaba uskoro sama da se sruši, vidjeli su da moraju početi. Srušenjem je otpočeo El Velid ibnul Mugire, otac velikog vojskovođe Halida ibnul Velida. A ostali su krenuli za njim kada su vidjeli da se njemu nije ništa desilo. Kaba je srušena do Ibrahimovih i Ismailovih temelja. U toj rekonstrukciji i građenju svetog hrama učestvovao je i Muhammed I. nosjeći noseći kamenje i materijal za izgradnju. Svako arapsko pleme imalo je dio keabe koji je trebalo izidati. Nesporazum je nastupio kada se došlo do Hadžeru Lesveda, crnog kamena. Svako pleme je smatralo da njima treba da pripadne čast njegovog postavljanja. Ta prepirka se toliko zaoštrila da su gotovo posegli za oružjem. Tada je navodi se u nekim predajama Ebu Umeje ibnul Mugire koji je u to vrijeme bio najstariji Kurejšija kazao Dajte da vam u tome presudi prvi čovjek koji uđe na vrata ovoga hrama Svi su pristali na to i usmjerili svoje poglede u tom pravcu Prvi koji je ušao bio je Muhammed i selam a Kurejšije su kada su ga ugledale povikale El Emin El Emin, pouzdani, pouzdani. I svi su se složili da im on presudi u tom sporu. Muhammed a.s. je zatražio da se donese jedan prekrivač koji je potom raširio po zemlji i na njegovu sredinu stavio u lesved. Zatim je zatražio da poglavari zavađenih plemena pristupe i da svako od njih uzme za rub prekrivača i zajednički ga podignu. Kada su to učinili, Muhammed a.s. je svojom rukom uzeo Hadžeru Esved i postavio ga na njegovo mjesto u zdanju Keabe. Na taj način spor je riješen i svi su bili zadovoljni. Takvim postupkom poslanik a.s. pokazao je veliku razboritost i mudrost, što uvjeljivo govori o njegovim sposobnostima da iznalazi rješenja u konfliktnim situacijama a te osobine bile su i kako potrebne u njegovoj poslaničkoj misiji. Najava njegove poslaničke misije u ranijim objavama Poslanička misija Muhammeda a.s. najavljena je u ranijim nebeskim objavama. O tome se u Kur'anu časnom govori na više mjesta. Kaže Allah uzvišeni u suri As-Saf u šestom ajetu. A kada Isa, sin Merjemin, reče O sinovi Israilovi, ja sam vam Allaho poslanik, da vam potvrdim prije mene objavljeni te vrat i da vam donesem radosnu vijest o poslaniku čije je ime Ahmed, koji će poslije mene doći. I kad im je donio jasne dokaze, oni rekoše, ovo je Prava vrađbina U suri El Araf u 157. ajetu Allah uzvišeni kaže Onima koji će slijediti poslanika, vjerovjesnika, koji neće znati ni da čita, ni da piše, kojeg oni kod sebe u Tevratu i Inđilu zapisana nalaze, koji će od njih tražiti da čine dobra djela, a od odvratnih odračati ih, koji će im lijepa jela dozvoliti, a ružna im zabraniti, koji će ih tereta i teškoća koje su oni imali osloboditi. Zato će oni koji budu u njega vjerovali, koji ga budu podržavali i pomagali i svjetlo po njemu poslano slijedili, postići ono što budu željeli. Također, Kur'an izvješćuje o tome da je Ibrahim a.s. molio Allaha Đelešanuhu da Arapima pošalje poslanika jednog od njih, a Allah Đelešanuhu je kao odgovor na tu molbu poslao Muhammeda a.s. Na to ukazuju riječi uzvišenog gospodara. Kaže Allah uzvišeni u suri El Bekare 129. majetu. Gospodaru naš, pošalji im poslanika, jednog od njih, koji će im ajete tvoje kazivati, i knjizi ih, i mudrosti učiti, i očistiti ih, jer ti si u istinu silan i mudar. U Kur'anu časnom ističe se da je Allah Đelešanuhu o Mohamedovom, ale poslanstvu, obavijestio sve vjerovjesnike i zapovjedio im da svojim sljedbenicima saopće kako su obavezni vjerovati u njega, i da će on imati svoje sljedbenike koji će ga dočekati. O tome uzvišeni Allah kaže. Allah je od svakog vjerovjesnika kome je knjigu objavio i znanje dao, obavezu uzeo. Kada vam poslije dođe poslanik koji će potvrditi da je istina ono što imate, hoćete li mu sigurno povjerovati i sigurno ga pomagati? Da li pristajete i prihvatate da se na to meni obavežete. Oni su odgovarali, pristajemo, budite onda svjedoci, rekao bi on, a i ja ću s vama svjedočiti. Sura Ali Imran, 81. ajet Navedeni kuranski tekstovi sasvim jasno ističu da je Muhammedova selam poslanstvo najavljeno u ranijim objavama. Međutim, ranije nebeske objave pretrpjele su mnoge izmjene, dodavanja i oduzimanja. Ali i pored toga u njima još postoje tekstovi koji najavljuju poslaničku misiju Muhammeda a.s. Najavljivanje putem Tevrata svete knjige jevreja. Tevrat, Tora ili knjiga objavljena Musa'u, kakav danas imamo pred sobom, jasno govori o poslanstvu Hamduta, a to je onaj koga hvale sve zajednice. Kako stoji na margini hebrejskog izvornika, što se izjednačava sa arapskim značenjem riječi Mahmud ili Muhammed hvaljeni. Međutim, prijevodite vrata na arapski jezik, prednost su dali korištenju sintagme muštehu kullil umem, omiljen kod svih zajednica, pred riječima Mahmud i Muhammed, da bi pažnju odvratili od najavljivanja Muhammedovog a.s. poslanstva. U Tevratu je zapisano, jer tako kaže gospodar vojske. Zatim, ubrzo će ona sva biti usukana. Zatim ću zaljuljati nebesa i zemlju, more i kopno. Drugo poglavlje, šesti pasus. Opomenuću sve zajednice a zatim će im doći omiljenih od svih, a ovu kuću ću ispuniti pravednošću, kaže gospodar vojske. Drugo poglavlje, sedmi citat. Radosno najavljivanje u Tevratu ne svodi se na spominjanje poslanika Mohameda, a već se tu govori o njegovom porijeklu. Kaže se da će biti iz roda Ismailovog, a ne iz roda Ishakovog. U Tevratu u petoj knjizi Mojsijev, koja se zove Ponovljeni zakon, stoje riječi upućene Musavu. Tvoj gospodar će poslati vjerovjesnika iz tvoje sredine, iz reda tvoje braće. Njega ćete slijediti. 18. poglavlje, 15. citat. Zatim u istom poglavlju slijedi. Poslaću im vjerovjesnika iz bratske im sredine. Sličnog tebi. Položit ću svoje riječi u njegova usta da im prenosi sve što im ja preporučim. 18. poglavlje, 16. citat i dalje. U Tevratu se uz preciziranje porijekla vjerovjesnika približno tačno određuje i vrijeme slanja. Ona se određuje ukazivanju vjerovjesnika Daniela kad je bio u robstvu. U devetom poglavlju Danielove knjige stoji sljedeće. Sedamdeset sedmica sam osudio tvoj narod i tvoj sveti grad zbog neposluha i griješenja, da se iskupe za grijehe, da se ostvari trajno dobro, da se ostvari san i poslanstvo, da se pomaže uzvišeni Bog. Deveto poglavlje, 24. citat. Nakon navođenja spomenutih predaja iz arapskog prijevoda te vrata, Profesor Muhammed Reuas Qalhađi u knjizi Ličnost posljednjeg Allahovog poslanika kaže Ovdje se pod sedmicom podrazumijevaju godine, jer dan u Allahovom izricanju kazne Israilovom potomstvu znači godinu, kao što stoji u 14. poglavlju Numerija, četvrte knjige Starog zavjeta. Vaši sinovi će pastiri u pustini biti 40 godina, 14. poglavlje 33. citat. Izjednačenih s brojem dana za koji ste uprljali zemlju, a to je 40. 14. poglavlje, 34. citat. Gdje se za godinu kaže dan, na osnovu istaknutog Danilo San znači da će Israilovom potomstvu teći patnje u trajanju od 7 puta 70, to je jednako 490 godina dok im ne dođe olakšanje rukom pečata virovjesnika. Poznato je da je vrijeme njihovih patnji započelo 132. godine, kada je car Adrian na njih poslao vojsku koja je razrušila Jerusalem tako da u njemu nije ostao kamen na kamenu. Tlačenje je trajalo do 628. godine, kad je Jerusalem oslobođen rukom muslimana. Tokom spomenutog perioda Žitelji su bili mirni samo 14 godina, to jest od 614. do 628. godine, kad su u Jerusalem ušli Perzijanci i židove oslobodili tlačenja. Ako računamo vrijeme koje su Israilovi potomci proveli u patnjama, vidjet ćemo da je to upravo 490 godina koliko ističe Daniel. Ako se prestanak tlačenja Israilovi potomaka nije dogodio prije dolaska pečata vjerovjesnika, Židovi su približno znali vrijeme Muhamedovog alaihi selam poslanstva. Zato su vijesti o Muhamedovom skorom dolasku na njihovom jeziku bile zapisane. Najavljivanje putem Inđila, svete knjige, kršćana. Kao što je Tevrat najavio poslanstvo Allahovog poslanika, najavio ga je i Inđil. Evanđelje, knjiga objavljena Isau alaihi selam. Najavljujući Paraklita, a riječ Paraklit, parakletos na Grčkom znači onaj kojega krase lijepa svojstva, pa ga ljudi zbog toga hvale. Ekvivalent toj riječi na arapskom jeziku je Mahmud, Muhammed ili Ahmed, što znači mnogo hvaljeni. Takvo značenje riječi Paraklit dali su prevodioci Barnabinog Evanđelja u jednom od poglavlja gdje stoji veoma sretno je vrijeme u kojem će nasvijet doći vjerujte mi da sam ga ja vidio kao što su ga vidjeli i drugi vjerovjesnici ukazao sam mu počast jer bog vam putem njegovog poslanstva daje svoju dušu kad sam ga vidio bio sam ispunjen poštovanjem i rekao sam neka je bog uz tebe a neka mene učini dostojnim da idem tvojim stopama jer ako ja to dostignem, bit ću znamenit vjerovjesnik, pribran kod Boga. Međutim, prevodioci Ivanovog evanđelja izabrali su da riječ paraklit koja se pojavljuje u izvorniku prevedu kao El Moazi, utješitelj, umjesto Mahmud, hvaljeni, koju su odabrali prevodioci Barnabinog evanđelja. To zbog toga što su prevodioci Ivanovog evanđelja na arapski jezik željeli ostraniti ime Muhammed, da time eliminišu uporište vjerovanju u njega. U Ivanovom evanđelju u poglavlju 14 stoji A što se tiče utješitelja, to je sveti duh kojeg otac šalje u moje ime. On će vas svemu poučiti i podsjećati vas na sve što sam ja rekao. 14. poglavlje, 26. citat U poglavlju 15. stoji a ako je došao utješitelj, sveti duh, kojeg vam je poslao otac, duh istine, od oca koji sve nadkriljuje, on će mu posvjedočiti, vi ćete me također posvjedočiti, jer sa mnom ste od početka. 15. poglavlje, 26. i 27. citat. Najavljivanje u evanđelju ne svodi se samo na spominjanje imena poslanika Muhammeda s.a.v., već se spominje i njegovo porijeklo, da će biti Ismajlov, a ne Ishakov potomak. U Barnabinom evanđelju stoji Kad dođe Boži poslanik, čijeg groda će biti? Učenik odgovara, Davidovog. Isus uzvraća, ne zavaravajte se, jer Davida je duh na početku pozvao i rekao mu, Bog je mom gospodinu rekao, sjedi mi s desne strane dok ne učinim da ti neprijatelji budu pod nogama. Bog će poslati tvoju palicu koja će vlast imati na tvojim neprijateljima. Vjerujte mi, govorim vam istinu. Ovo vrijeme je vrijeme Ismajla, a ne Ishaka. Ibn Hišam je u Siri zabilježio riječi Ibn Ishaka, poznatog muslimanskog historičara i biografa, u vezi s osobinama posljednjeg Božijeg poslanika o kojima se govori u Inđilu. Ibn Ishak o tome kaže. Prema meni dostupnim saznanjima, Isa je sin Merjemin. Među onim što mu je objavljeno od Boga u Inđil uvrstio svojim sljedbenicima i opis Božijeg poslanika, ali i što je zabilježio i apostol Ivan kad je ispisivao Inđil iz vremena Isaa. U vezi s poslanikom koji će im doći, zapisano je sljedeće. Ko mene prezre, prezreo je gospoda i da ja nisam u njihovom prisustvu činio ono što niko nije činio prije mene, oni grijeha ne bi imali. Ali oni su se i pored jasnog znaka uobrazili i umislili da će me nadvladati, a također i gospoda. Međutim, riječ koja je u zakonu mora se ostvariti. Oni su me prezreli nepravedno. Pa kad dođe Muhamenna od gospoda, koji će vam Bog poslati, duh sveti, koji će od gospoda izaći, on će me potvrditi, a i vi isto tako, jeste još mnogo prije bili sa mnom. O tome vam kažem da ne sumnjate. Poznati savremeni egipatski naučnik i istraživač, profesor Abdusselam Harun, koji je inače priredio skraćenu verziju Ibn Hišamove sire, nakon spomenutog citata, kaže Muhamena na sirskom znači mnogo hvaljeni, dakle isto što i Muhammed na arapskom. Ekvivalentom imenu na grčkom je parakletos, paraklit. S obzirom da su u svojim svetim spisima imali tekstove koji jasno najavljuju poslaničku misiju Muhammeda a.s., jevrijski rabini, kršćanski monasi i arapski vračevi, svi oni govorili su o Božijem poslaniku, još prije njegova poslanstva i isticali da se primaklo njegovo vrijeme rabini i svećenici su to ukazivali na temelju svojih knjiga u kojima su nalazili njegova obilježja i obilježja vremena i prostora u kojem će se pojaviti i djelovati dok su arapski vračevi to saznavali preko džina koji su prisluškivali na nebesima u historijskim izvorima zabilježena su brojna svjedočenja koja govore o mubeširatima, radosnim vijestima i irhasatima, predskazanjima Muhammedove, alehi selam, poslaničke misije. Sve istaknuto, najavljivanja putem svetih knjiga, kazivanja židova i kršćana, kazivanja svećenika i vračeva, snovi i snoviđenja, doprinijelo je formiranju idejne i psihološke atmosfere ispunjene osjećajem da se približava vrijeme pojavljivanja novog vjerovjesnika. Izgled Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. O liku i dijelu Muhammeda alejhi napisane su brojne knjige na skoro svim svjetskim jezicima. Interesantno je da su poslanikovi biografi i pored činjenice da po islamskom učenju nije dozvoljeno crtati, slikati ili figurativno prikazivati lik izgled bilo kojeg Allahovog poslanika u svojim sirama detaljno opisali izgled Muhammeda i selam. Tako Ibn Hišam u svojoj siri kaže Izgled Božijeg poslanika salallahu alihi veselam najbolje dočaravaju riječi Omera ibn Mevla Gufre koji to prenosi od Ibrahima ibn Muhammeda ibn Alija ibn Ebu Taliba. On kaže, kada bi Ali ibn Ebu Talib opisivao Božijeg poslanika, salallahu alaihi veselem, govorio bi, nije bio ni previše visok, ni previše nizak, već osrednjeg rasta. Nije imao ni previše kovrđavu, ani sasvim opuštenu kosu, već onako valovitu. Nije bio ni predebeo, ani butrast. Imao je bijel ten, i krupne crne oči s tugim trepavicama, krupne zglobne kosti i pleća, sitne malje po prsima, te jake šake i stopala sa malo malja. Kad je hodao, nije koračao čvrsto, već kao da ide nizbrdo. A kad bi se okrenuo, okrenuo bi se cijelim tijelom. Među plečkama je imao pečat poslanstva. Bio je posljednji poslanik. Bio je najdarežljiviji čovjek, najsrčaniji, najiskreniji, najpouzdaniji, najblaže naravi i najljepšeg obhođenja. Koga prvi put vidi, osjeti poštovanje prema njemu. Ako se s njim počne družiti, taj ga zavoli. Sličan opis iznijeli su i drugi poslanikovi biografi, Profesor Muhammed Hamidullah u svom kapitalnom dijelu posvećenom životu i dijelu Muhammeda a.s. kaže Svi Muhamedovi životopisti se slažu da je imao velike crne oči s bjeloočnicama i šaranim žilicama. Oštrinu njegovog vida dokazuje činjenica da je mogao nabrojati 11 zvijezda u sazvježdju Vlašića. Bijaše svijetli puti, divnih usta, i blistavi zubi koji su izgledali kao biseri u kutiji od rubina. Široka čela, velike glave, lijepo zasvođenih sastavljenih obrva, kukasta nosa, ispupčenih jagodica, uvučena trbuha, a izbačenog grudnog koša. Kosa mu ne bijaše ni posve ravna, niko vrđasta. Stopala su mu ostavljala potpuno ispunjen trag jer uopće nisu imala ulegnuće. Bijaše širokog prsnog koša, a tankih nogu. Glas mu je bio mehak i jasan. A govorio je tako sporo da si mogao brojati glasove dok je govorio. Kosu je njegovao i puštao da mu pada sve do ramena. Mazao je mirisima kao i bradu koju je također puštao da raste. Gornji dio tijela bijaše mu tako dugačak da je u sjedećem položaju uvijek izgledao viši od ostalih. Hodao je brzo kao da ide niz brdo. Bijaše lijep, a jedan od njegovih sljedbenika govorio je da je ljepši od mjeseca 14. noći. U knjizi Hayatu Muhammed, život Muhammeda alaihi Pišući o izgledu Allahovog poslanika, selam profesor Heikel kaže: Muhammed, alejselam, bio je privlačnog lica i srednjeg rasta. Niti previše visok, niti previše nizak. Imao je veliku glavu, veoma crnu gustu kosu, široko čelo, guste obrve, velike crne oči sa malo crvenila sa strana i duge trepavice koje su pojačale privlačnost očiju. Imao je lijep nos, lijepo raspoređene zube, gustu bradu, dug lijep vrat, široka prsa i ramena, svjetlu kožu i debele dlanove i stopala. Hodao je odlučno čvrstim koracima. Uvijek je imao izgled čovjeka duboko zadubljenog u misli i razmišljanja. U njegovim očima skrivao se autoritet čovjeka od komande. Imena Allahovog poslanika U El Džuzulijevom dijelu Delailul Hajrat, Upute ka dobru, nabrojano je dvijestotine poslanikovih salallahu alaihi vaselam imena. Drugi autori nabrajaju čak i više. Jedan broj ovih imena Uzet je iz kuranskih i hadijskih tekstova u kojima se govori o poslaniku Sallallahu alaihi wasallam, dok ih je većina nastala na osnovu onoga što su islamski učenjaci govorili o posljednjem Allahovom poslaniku, izražavajući svoje divljenje i ljubav prema njemu i njegovoj poslaničkoj misiji. To se potom prenosilo s jedne generacije muslimana na drugu, i na osnovu tih imena može se između ostalog vidjeti s koliko žara, pažnje i ljubavi su muslimani tokom svoje povijesti pisali i govorili o Allahovom miljeniku Hazreti Muhammedu sallallahu alaihi vasallam. U nastavku navest ćemo neka od poslanikovih sallallahu alaihi vasallam imena shodno El Džuzulijevom popisu. Abdullah Allahov rob. Ebul Kasim, otac Kasimu. Ebu Ibrahim, otac Ibrahimov. Ahmed, najhvaljeniji. Eđmel Halkillah, najljepše Božje stvorenje. Alemul Huda, Bajra Kupute. El Emin, povjerljivi. Ainun Naim, izvor blagoslova. Balig, prenositelj. El Bešir, onaj koji razveseljava. El Burhan, dokaz. Delilul Hajrat, vodič dobru. Darul Hikmeh, kuća mudrosti. Zikrullah, sjećanje na Allaha. El Fatih, onaj koji otvara. El Gaus, pomagač. Habibullah, Allahu miljenik. El Hašir, sakupljač na dan sudnji el ilmul Yakin sigurno znanje. Imamul-muttaqin, predvodnik bogobojaznih. El-kamil, savršeni. Kašiful-kerb, otklanjatelj tuge. Halilur-rahman, prijatelj milostivog. Hatemul-anbiya, pečat vjerovjesnika. Hatemul-rusul, pečat poslanika tula ilm, grad znanja. El mehdi, pravim putem vođen. El masum, od grijeha sačuvani. Miftahul dženne, ključ dženneta. Miftahul rahme, ključ milosti. El misbah, svjetiljka. Muhammed, hvaljeni. El munir, koji osvjetljava. El Mustafa, odabrani. En Nebij, vjerovjesnik. En Nezir, opominjač. En Najmuth Thaqib, zvijezda koja sija. En Nur, svjetlo. El Kamer, mjesec. Rafi'ur Urruteb, koji uzdiže na položaj. Rahmeten lil alemin, milost svjetovima. Rahmetullah, milost Allahova. Er Resul, poslanik. Es Sadik, iskreni. Sahibul Bejan, onaj koji izvrsno razjašnjava. Sahibu Deređetir Rafija, onaj koji je na uzvišenom položaju. Sahibul Mirađ, onaj koji je bio na Mirađu. Es prvak Seidul keunain prvak dvaju svjetova Sejidul mursalin prvak poslanika Šefiul muznibin zagovornik griješnih es Svjedok sjedok es sunce es zakonodavac es Mustaqim mostakim pravi put. Taha, ime Kur'anske sure po njenim prvim riječima. Et Tahir, čisti. Et Tajib, dobri. Velijullah, Allaho prijatelj. El Vakil, zagovornik. El Vasil, koji povezuje sa željenim ciljem. Ja sin, ime Kur'anske sure, po prvim riječima. Ja, sin. Početak objave. Osamljivanje u pećini Hira. I prije poslanstva, Muhammedov, s.a.v. život, bio je daleko od poroka i nemorala. Zadovoljstvo je nalazio u zadobljivanju misli i razmišljanju. Da bi se tome mogao u cijelosti posvetiti, omililo mu se povlačenje u samoću. Nekoliko godina prije poslanstva odlazio je na brdo Nur, nedaleko od Mekke, i sklanjao se u pećinu Hira, gdje bi provodio nekoliko dana i noći za redom, ponijevši hranu i vodu. Kurejšije u tome nisu vidjele ništa čudno, jer je povlačenje u osamu bilo uobičajeno među Ismailovim potomcima. U svakoj generaciji bilo je onih koji bi se povlačili u osamu na neko sklonutije mjesto, kako bi izvjesno vrijeme proveli daleko od ljudi, njihove zlobe i pokvarenosti. Kako se vrijeme vjerovjesništva više primicalo, u Muhammedu alaihi selam sve više je rasla ljubav za osamljivanjem. U pećini hira bi provodio mnoge dane i noći, a najviše se osamljivao u Ramazanu. Osamljivanje je inače prava prilika da se čovjek posvjeti razmišljanju. Onaj koji je bio u prilici da posjeti pećinu hira, bit će mu jasno šta znači osamljivanje u njoj jedan cijeli mjesec. To znači odvojenost od ovog svijeta i ljudi s njihovim lahkomostima i pohlepom za ovosvjetskim zabludama, kao i od ružnih postupaka. Na tom uzdignutom mjestu, ispunjenom potpunim mirom i tišinom, s pogledom na brda i doline i mogućnošću da meku posmatra sa odstojanja, Muhammed ajam je razmišljao o sebi, o bitku, o tome kuda ide on i njegovi sunarodnjaci koji obožavaju kipove. Razmišljao je o Allahovim blagodatima, podarenim ljudima i ljudskoj ovisnosti o tim blagodatima. No i pored toga što su u potpunosti ovisni o Allahu i njegovim blagodatima, ljudi te blagodati nisu koristili za postizanje Allahovog zadovoljstva. Osamljen u tišini, Muhammed a.s. obraćao se Allahu uzvišenom, moleći ga da uputi njega i njegov narod. Predislamski Arapi inače vjerovali su da postoji Allah, o čemu Kur'an govori na više mjesta ali su činili širk, pripisujući mu druga u njegovoj vlasti i moći. Prva objava Kada je Muhammed, a.s. napunio 40 godina, doba koje se inače smatra čovjekovom zrelosti, počeli su se javljati znaci poslanstva. Prvo je počeo sanjati ono što bi se kasnije u javi potpuno obistinjavalo. Ti poslanikovi snovi u islamskoj literaturi nazivani su rru'ja as-sadika, istiniti snovi. I o njima postoje predaje koje su zabilježene u najpoznatijim i najautentičnijim hadijskim zbirkama poput El Buharijevog i Muslimovog sahiha. Poslanikova supruga, Hazreti Aisha radiallahu anha, opisala je te snove da su bili jasni poput svitanja zore. Snovi su se pojavljivali punih šest mjeseci, a poslanstvo je trajalo 23 godine. U jednom hadisu poslanik a.s. rekao je da snovi predstavljaju jedan od 46 dijelova poslanstva. Ti snovi su zapravo bili Allahovo pripremanje poslanika Alehiselam za primanje objave što će ubrzo uslijediti. Poslanik je bio pripreman na još jedan način. U to vrijeme on je, tragajući za mjestima gdje će se moći osamiti i razmišljati, imao običaj izlaziti iz meke i udaljavati se dok mu se kuće ne bi izgubile iz vida. Hodajući tako po mekanskim puteljcima i udolinama, on bi čuo glas koji mu je govorio. Esselamu alejke, ja Resulallah, mir s tobom, Allahov poslaniče. Poslanik bi se okretao lijevo i desno i iza sebe, ali nije vidio ništa osim drveća i kamenja, pa mu se činilo da taj glas izbija upravo iz njih. Nakon što je završeno pripremanje Muhammeda sallallahu alaihi da ponese misiju poslanstva, kao i pripremanje ljudi da poslanstvo prihvate, Allah Đelešanuhu je zadužio Muhammeda sallallahu alaihi vasallam s poslaničkom misijom i poslao mu objavu. Opisujući početak objave, poznati muslimanski učenjak iz Indije, šeih Safjur Rahman el-Mubarek Furi, kaže Trećeg Ramazana Resulullahove osame u pećini Hira, Allah odluči da spusti svoju milost na zemlju, da čovječanstvo počasti poslanstvom pa posla Muhammedu, alaihi selam, Meleka Džibrila, sa ajetima iz Kur'ana. Uz kalendarske proračune i postojeće dokaze, možemo tvrditi da je objavljivanje Kur'ana počelo u ponedjeljak, 21. Ramazana, na večer, što odgovara 10. augustu 610. godine po Gregorijanskom kalendaru. Resulullah sallallahu alaihi tada je imao tačno 40 mjesečevih lunarnih godina i 6 mjeseci i 12 dana ili oko 39 sunčevih godina i 3 mjeseca i 22 dana. Prvi put Muhammed a.s. je primio objavu tako što mu je u jednoj od noći posljednje trećine mjeseca Ramazana kada se povlačio u pećinu hira radi razmišljanja došao Melek Džibril i rekao I kore'e, čitaj. Allahov poslanik je o tome kazivao. Odgovorio sam mu, ja čitati ne znam. Tada me je uzeo k sebi i stisnuo me toliko da mi je bilo muka, nakon čega me pustio i rekao I e. čitaj. Odgovorio sam mu, ja čitati ne znam, a on me je uzeo k sebi drugi put stisnuo me toliko da mi je bilo muka, nakon čega me pustio i rekao. I e, odgovorio sam mu, ja čitati ne znam, a on me uzeo k sebi treći put. Stisnuo me toliko da mi je bilo muka, nakon čega me pustio i rekao. I kora'a bismi robbi kellevi holako, in insane min alako. I وَرَبُّكَ الْاَكْرَمْ الَّذِي عَلَّمَ بِالْقَلَمْ عَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ Čitaj, s'imenom gospodara tvoga, koji stvara, stvara čovjeka od zakvačka. Čitaj, plemenit je gospodar tvoj, koji poučava peru, koji čovjeka poučava onome što ne zna. Nakon toga poslanik Alehi vratio se veoma uznemiren. Došao je svoje supruzi Hatidži Bint Huweylid i rekao, pokrijte me, pokrijte me. Pokrili su ga i pustili, dok se nije povratio od straha. Tada je kazao Hatidži, znaš, ono što sam ranije viđao u snu, takav glas sam čuo na javi i prestrašio se od njega. To je bio džibril koji mi se ukazao, sa mnom razgovarao i poučavao me rečenicama koje su me uplašile. Zatim se vratio i kazao da sam ja vjerovjesnik. Kada sam se prilikom povratka približavao drveću i kamenju, pozdravljali su me. Mir s tobom, Allahov poslaniče. Jako sam zabrinut za sebe. Hatiđa radi Allahu Anha, je odgovorila. Ne treba da budeš zabrinut, već budi radostan. Tako mi je Allaha, on tebe nikad neće poniziti. Jer obilaziš rodbinu, govoriš istinu. O svemu brineš, pomažeš nemoćne. Gostoprimljiv si, čuvaš stranu onih koji zastupaju istinu. Zatim ga je Hatiđa odvela svome Amidžiću, Vereki ibn Naufelu, Čovjeku koji je prije islama prešao na kršćanstvo, znao pisati hebrejski jezik, te je na hebrejskom nešto prepisao iz evanđelja. U to vrijeme on je bio već oronuli starac koji je obnevidio. Hatiđa, radi Allahu anha, je rekla. Amidžiću, saslušaj svog bratića. Vereka je upitao poslanika. Bratiću, šta si vidio? Allahu poslanik salallahu alihi vasallam, ispričao mu je šta je vidio, a vereka mu je rekao. To je namus, melek, anđeo, koji se spustio i mu u Kamo sreće da sam mlad, ili da još budem u životu, kad te tvoj narod bude protirao. Začuđen, Allahov poslanik je upitao, pa zar će me oni protjerati? Vereka je odgovorio. Nikad niko nije donio nešto slično tome što ti donosiš, a da nije bio napadan. Ako tada budem živ, ja ću ti sigurno pomoći. Nedugo iza toga Vereka je umro. Objava izvjesno vrijeme nije dolazila, pa se poslanik bio rastužio, toliko da ga je to u nekoliko navrata navodilo da se baci s neke litice. Međutim, uvijek kada bi se popeo na vrh, pojavio bi se Džibril i rekao mu Muhammede, ti si u istinu Allahov poslanik. Tada bi mu nemir nestao, srce se smirilo i on bi se vratio kući. Kad bi se čekanje na objavu oduljilo, opet bi ga uhvatila kriza. Kad bi se u takvom stanju našao na vrhu brda, ponovo bi se pojavio Džibril i opet mu isto rekao. O tome koliko je trajao prekid objave postoji više mišljenja, a najispravnije je ono koje kaže da je to trajalo svega nekoliko dana, jer se bazira na autentičnoj predaji. O prekidu objave govori i sam Kur'an u suri Ed Duha. Tako mi jutra i noći, kada se utiša. Gospodar tvoj te nije napustio ni omrzno. Onaj svijet je zaista bolji za tebe, od ovoga svijeta, a gospodar tvoj će tebi sigurno dati, pa ćeš zadovoljan biti. Na osnovu saznanja navedenih u autentičnim hadijskim predajama možemo zaključiti da je pojavljivanje Meleka Džibrila u pećini Hira bilo u ljudskom obliku. Kada je poslanik izašao i prestrašen se vraćao kući, tada ga je vidio u njegovom pravom obliku što je još više povećalo njegov strah, da čim je stigao kući, poviče, pokrite me, pokrite me. Džibrilovo stiskanje poslanika, salallahu alaihi vasallam, prilikom primanja prve objave, bilo je s ciljem ukazivanja na to da je poslanik primao kuransku objavu u budnom svjesnom stanju. Ta činjenica je dobar odgovor na brojne orientalističke teorije koje su oni tokom povijesti podmetali Poslaniku Muhammedu Salalahu a. u vezi sa stanjem u kojem se nalazio kada bi primao objavu. Razmišljanja o prvoj kuranskoj objavi. Sve relevantne sire i drugi historijski izvori saglasni su da su prve riječi koje su objavljene Poslaniku Selam bile ilkore čitaj. To je prva riječ koju je Allah Đelešanuhu uputio čovjeku u Kur'anu. Dakle, prije bilo kakve obaveze, naredbe ili zabrane, svevišnji stvoritelj je objavio i U tome je velika mudrost i pouka. Time se insistira na učenju i obrazovanju, jer epoha koja dolazi pred ljudski rod, epoha je intenzivnog učenja i intelektualnog pregnuća. Čitaj uči, proučavaj, saznaj, obrazuj se. Sve su to validni prijevodi kuranskog ikora. Ikora je prva riječ Kur'ana, prva riječ Islama. Time je Kur'an časni podstakao svoje sljedbenike na sticanje znanja, na nauku i istraživanje svijeta. Međutim, odmah nakon ikora'a, u istom ajetu dolaze riječi uzvišenog bismi čitaj s imenom gospodara svoga, što znači da učenje i obrazovanje treba da budu u ime gospodara. Evidentno je da se u prvoj objavi spominju dva ključna pojma, čitanje i pero. Prema Muhammedu Asadu, pero kalem spomenuto u ovom ajetu koristi se kao simbol za umijeće pisanja ili specifičnije za sve znanje zabilježeno pisanjem. To označava simbolični poziv čitaj na početku prvog i trećeg ajeta. Čovjekova jedinstvena sposobnost da prenosi pomoću pisani zapisa svoje misli, iskustva i mudrost s osobe na osobu, s pokoljenja na pokoljenje i sa jednog kulturnog okruženja na drugo, daje ljudskom znanju kumulativan karakter pošto zahvaljujući sposobnosti koju mu je Allah dao, svako ljudsko biće učestvuje na ovaj ili onaj način u kontinuiranoj akumulaciji znanja, o čovjeku se govori da ga Allah poučava onome što neko drugi ne zna, a zaista i ne može znati sam po sebi. Nadalje Allahovo poučavanje čovjeka znači i čin njegova objavljivanja preko vjerovjesnika, duhovnih istina, i moralnih standarda koji ne mogu biti jednoglasno ustanovljeni samo preko ljudskog iskustva i razmišljanja. O važnosti i značenju prve objave navest ćemo samo dio onoga što je napisao istaknuti egipatski književnik i mislilac Sejid Kutb u svom poznatom tefsiru Fi zilalin Kur'an u okrilju Kur'ana za koji inače mnogi istraživači kažu da je najčitaniji tefsir u 20. stoljeću. On, rahimahullah, kaže Zastao sam ovdje pred ovim događajem, preko kojeg bi, kad god bismo čitali o njemu u dijelima o siri i tefsiru, prelazili i ostavljali ga ili bismo zastali malo kod njega, a onda ga ostavili. To je krupan događaj, veoma krupan bezgranično krupan. Koliko god pokušavali danas obuhvatiti njegovu kolosalnost, mnoge njegove strane ostaće izvan domašaja našeg poimanja. To je krupan događaj po svojoj suštini, krupan po svom značenju, krupan po svojim posljedicama u životu cjelokupnog čovječanstva. Ovaj moment u kojem se dogodio ovaj događaj smatra se bez pretjerivanja najvažnijim momentom u dugoj povijesti zemlje. Šta je suština onoga što se tada desilo? Njegova suština je u tome da je uzvišeni Allah veličanstveni, silni, nadmoćni, gordi, vladar svega, ukazao počast u svojoj uzvišenosti okrenuši se ovom stvorenju zvanom čovjek, nastanjenom u jednom dijelu kosmosa koji se gotovo i ne vidi, a ime mu je zemlja. Ukazao je počast ovom stvorenju, izabirajući jednog od njih da bude stjecište njegova božanskog svjetla, spremište njegove mudrosti i riječi, oličenje njegova određenja kojeg on želi postići ovim stvorenjem. Koje je značenje tog događaja? On znači kada je u pitanju uzvišeni Allah, da je njegova dobrota velika, milost obilna, da je plemenit, pun ljubavi, dobročinitelj, da obilno daje svoje darove i milost bez uzroka i povoda. On znači, kada je u pitanju čovjek da je njega uzvišeni Allah počastio takvom počasti koju gotovo nije u stanju ni pojmiti, a nije u stanju ni odužiti se za nju zahvalom ne može se zahvaliti samo za ovo kada bi i cijeli život proveo na ruku i sačdi to da ga allah podsjeća poklanja mu pažnju povezuje ga sa sobom izabire od njegove vrste poslanika i objavljuje mu svoje riječi da zemlja njegovo stanište postane mjesto silaska ovih riječi kojima odzvanjaju strane bitka skrušeno i radosno a što se tiče posljedica tog velikog događaja u životu svekolikog čovječanstva, one su prisutne od prvog trenutka. Počele su mijenjati liniju povijesti od onog momenta kad su počeli mijenjati liniju ljudske svijesti. Od časa kada se precizirala strana kojoj se čovjek okreće i prima od nje svoje shvatanja, vrijednosti i mjerila. Nije to zemlja i nije strast, već nebo i Božja objava. Ikora i njegove refleksije na ljudsku povijest Nakon objave ikre, poslaniku je u različitim vremenskim intervalima i okolnostima 23 godine stizala objava Kur'ana. Toliko je zapravo i trajala njegova poslanička misija. Objava Kur'ana uzrokovala je jedan od najvećih preobražaja u povijesti ljudskog roda. Nijedna knjiga u povijesti čovječanstva nije tako dominantno utjecala na profiliranje ljudske misli kao Kur'an. Nijedna nije toliko komentarisana, prepisivana, proučavana, učena na pamet, niti prevođena na sve relevantne svjetske jezike poput Kur'ana časnog. Smatramo podesnim da o tome iznesemo zapažanje dvojice vjerojatno najpoznatijih europskih konvertita u islam u 20. stoljeću. Muhammeda Asada prešao na islam 1926. godine i Murada Hofmana prešao na islam 1980. godine. Prvi je prije prelaska na islam bio jevrej, a drugi kršćanin jedan i drugi slove za vrhunske intelektualce i napisali su o islamu značajna dijela i studije. Prema Muhammedu Asadu, prije prelaska u islam, on se zvao Leopold Weiss, Kur'an je više nego bilo koja druga poznata pojedinačna pojava, utjecao na religijsku, društvenu i političku povijest svijeta. Nijedna druga sveta knjiga nije imala sličan direktan utjecaj na živote ljudi koji su prvi put čuli njenu poruku i preko njih i generacija koje su slijedile na čitav tok civilizacije. Ona je potresla Arabiju i od arapskih vječno zavađenih plemena formirala naciju. U toku nekoliko decenija ona je proširila svoj pogled na svijet daleko izvan granica Arabije i izgradila zajednicu planetarnih razmjera. Svojim insistiranjem na svijesti i znanju ikre uči čitaj Kur'an je među svojim sljedbenicima podstakao duh intelektualne radoznalosti i nezavisnog istraživanja što je konačno dovelo do veličanstvene ere učenja i znanstvenog istraživanja kojim se odlikovao islamski svijet na vrhuncu svoje kulturne moći Kultura podstaknuta Kur'anom prodrla je bezbrojnim putevima i prečacima u duh srednjovjekovne europske kulture koju nazivamo renesansom, pa tako tokom vremena postala otučujući faktor u rađanju onoga što se naziva vijek znanosti u kojem sada živimo. Murad Hoffman je nekadašnji njemački diplomat i ambasador u Maroku. Bio je i njemački predstavnik u najvišim svjetskim organizacijama. Autor je nekoliko veoma korisnih studija o islamu, islamskoj misli, kulturi i problemima s kojima se susreću muslimani današnjice, pogotovo oni koji žive na zapadu. U svom izuzetno vrijednom dijelu Islam kao alternativa, osvrćući se na prvu kuransku objavu, Hoffman piše Ozbiljan musliman razmišlja o Bogu i njegovom stvaranju, stojeći sjedeći i ležeći. Bori se za objektivnost, a ne za osobnu žudnju, tražeći istinu, a ne puko nagađanje. Slično u skladu s veoma popularnim hadisom. Poslanik zahtjeva od ljudi da traže nauku, makar to podrazumijevalo i putovanje u Kinu. Nastojanje koje bi danas moglo korespondirati putovanju na mjesec. Njegov respekt prema učenju išao je toliko daleko da je u drugom hadisu rekao Na sudnjem danu tinta naučnika i krv šehida bit će vagani i tinta naučnika imat će veću težinu od krvi šehida. Poslanikovi drugovi, uključujući i prve halife, držali su se ovog poziva ozbiljno što lijepo ilustrira odgovor Alije ibn Ebu Taliba. Na pitanje služi li se on nekim drugim dokumentima osim Kur'anom? Ne, odgovorio je. Samo Allahovom knjigom koja daje moć shvaćanja svakom muslimanu i jednim komadom papira. Ova krasna znatiželja kombinirana sa stalnim korišćenjem vlastite pameti bila je prava platforma za izvanredan razvoj islamske znanosti od druge polovice osmog stoljeća pa nadalje, što svjedoči 14 svjetlih primjera o kojima dajemo kratak pregled. Ibn Firnas umro 888. godine kojem se pripisuje izum prve mašine za letenje. Muhammed ibn Musa el-Havarizmi umro 846. godine otac algebre i algoritma. Ebu Bekr er Razi živio od 864. do 935. godine, čije je medicinsko dijelo El Mansuri stoljećima korišteno na europskim univerzitetima. Filozof i liječnik Ibn Sina Avicena živio u vremenu od 980. do 1037. godine, čija je medicinska enciklopedija bila u upotrebi na Europskim univerzitetima čak i u 19. stoljeću. El Hasan ibn Hejsem živio u vremenu od 965. do 1039. godine. Izumitelj mračne komore Ebu Rejhan el Biruni živio u vremenu od 973. do 1050. godine. Univerzalni geni poput GTA historičar znanosti, diplomat, proučavatelj sanskrita, astrolog, mineralog, farmakolog. Umer El Hayyam Umro između 1123. i 1131. godine. Pjesnik i matematičar. Formirao indijski kalendar sa većom preciznošću nego što je to slučaj sa gregorijanskim kalendarom iz 1582. godine. Filozof Ibn Rušt, Averoes, živio u vremenu od 1126. godine do 1198. koji je kao komentator Aristotela imao veliki uticaj na zapadnu filozofiju, a koji je također otkrio i sunčeve pjege. Egipatski liječnik Ibn En-Nefis umro 1288. godine. Otkrio je krvnu cirkulaciju. Ibn Batuta živio u vremenu od 1304. do 1368. ili 1377. godine. Marokanac, svjetski putnik poput Marka Pola, stigao je čak i do Timbuktua, Pekinga i Volge. Andaluzijac Ibn Haldun, živio u vremenu od 1332. do 1406. godine koji se smatra na osnovu uvoda El-Muqaddime svoje historije svijeta Kitabul Iber utemeljiteljem sociologije i moderne historiografije sa revolucionarno novom kritikom izvora moreplovac Ahmed ibn Majid autoritet 15. stoljeća za okeanska putovanja Turski geograf i admiral Piri Reis živio u vremenu od 1480. do 1553. godine, čija knjiga Kitabi Bahrije sa svojim preciznim mapama mora još uvijek zapanjuje svojim sadržajem. Njegov kolega Sejidi Ali Reis umro 1562. godine, izmjerio je azijsku obalu i razvio nautičku astronomiju. Ova kratka lista samo pokazuje da zapad nije bio taj koji je došao do helenističke baštine, nego je to bio islamski svijet. S obzirom na pravu eksploziju nauke i tehnologije u islamskom svijetu, bilo dano je da je kulturna razmjena u srednjem vijeku išla jednim smjerom. S obzirom da su muslimani teško mogli naći išta vrijedno za učenje na zapadu. Zapad je bio čisti uvoznik od vjetrenjače i trubadurskih pjesama do gotičkih zaoštrenih svodova. Taj kulturni imperializam, kako bismo to mogli nazvati danas, ostavio je tragove i u jeziku. Danas kada govorimo o admiralu, algebri, cifri, amalgamu, alkoholu, lutnji, gitari, alkovenu, muslinu ili tarifi, još uvijek koristimo arapski vokabular. Tajno pozivanje u islam i prvi muslimani. Poslanik nakon prve objave. Ranije je spominjano da je poslanik a.s. nakon prve objave bio veoma zabrinut. Objava je nešto što je nadprirodno i što dolazi iz svijeta nepoznatog i nevidljivog. Alemon laib i to je u poslaniku izazivalo strah i zabrinutost. Njegova čestita supruga Hazreti Hatidža bodila ga je i govorila mu Ne trebaš biti zabrinut, već budi radostan. Tako mi je Allaha, on tebe nikad neće poniziti. Jer obilaziš rodbinu, govoriš istinu, o svemu brineš, pomažeš nemoćne, gostoprimljiv si, čuvaš stranu onih koji zastupaju istinu. Zatim ga je odvela svome Amidžiću, Vereki ibn Neufelu, veoma učenom čovjeku koji je bio upućen u svete spise kršćana i jevreja. On je poslanika umirio, rekavši mu da je on posljednji Boži vjesnik i da je njegovo poslanstvo najavljeno u prijašnjim objavama. Ubrzo nakon prve objave objavljeni su ajeti s početka sure el kalem. U tim ajetima Allah Đelešanuhu bodri poslanika sallallahu alaihi ve i otklanja od njega dileme. Nun, tako mi kalema i onoga što oni pišu. Ti nisi milošću gospodara svoga lud. Ti ćeš sigurno nagradu neprekidnu dobiti, jer ti si zaista najljepše čudi. Sura El Kalem od prvog do četvrtog ajeta. Nakon toga uslijedila je kraća pauza, a onda je objavljena sura Ed Duha. U toj suri, između ostalog, govori se o tome da ga Allah Đelešanuhu nije ostavio i napustio. Naprotiv, on, Muhammed, alaihi selam, Allahov je miljenik i odabranik i podareno mu je stalno Allahovo okrilje i zaštita. Njemu su velike počasti ukazane, a najveća je poslanstvo. U zadnjem ajetu sure Ed Duha Allah Đulašanuhu kaže I o blagodati svoga gospodara kazuj. To je jasna naredba poslaniku da o svome poslanstvu govori i da poziva ljude da se odazovu na božanski poziv, koji im se upučuje putem njegove poslaničke misije. Među prvim surama koje su objavljene poslaniku salallahu alaihi vaselem je i sura El Mudesir. Na početku te sure Allah Đelešanuhu kaže O ti pokriveni, ustani i opominji i gospodara svoga veličaj i haljine svoje očisti i kumira se kloni i ne prigovaraj držeći da je mnogo i radi gospodara svoga trpi. Sura El Mudesir od prvog do sedmog ajeta. Ovi ajeti jasno su pokazali poslaniku salallahu alaihi vaselam put kojim treba ići. To je put pozivanja ljudi u islam i taj put neće biti nimalo malo lahak. Na tom putu treba će velika izdržljivost, upornost i strpljenje. Nakon objavljivanja spomenutih ajeta u surama El-Mudesir i Edduha, poslanik je počeo govoriti o blagodati koju je Allah dao njemu, a s njim i ostalim ljudima. Govorio je o svom poslanstvu tajno, prvo o svojim najbližim ukućanima, rodbini i prijateljima u koje je imao povjerenje. Period trajnog pozivanja u islam trajao je tri godine. Za to vrijeme poslanik je u kući mladića koji se zvao El Erkam ibn Ebul Erkam. U tajnosti pozivao ljude u islam. Ta kuća je u islamskoj literaturi poznata kao Darul Erkam i nalazila se na brežuljku Safa. Tajno okupljanje u Erkamovoj kući potrajaće i poslije, sve dok muslimani s omerovim prihvaćanjem islama nisu ojačali tako da se tada moglo odpočeti sa javnim nastupima. U toj kući poslanik je odgojio generaciju istinskih vjernika, koji su kasnije u najtežim okolnostima uvijek bili uz poslanika, i Prvi muslimani i muslimanke Es sabi kunel awalun. U sirama i drugoj historijskoj literaturi precizno se navode imena i redoslijed onih koji su se prvi odazvali na poslanikov poziv u islam. Te osobe su u islamskoj literaturi poznate kao Esabi es Kunel Evalun. Oni koji prednjače zbog toga što su prvi primili islam i oni imaju posebno veliku nagradu i stepen kod Allaha Đelešanuhu. Takav naziv uzet je iz stotogajeta Sure et Teube u kojem Allah Đolašanuhu kaže Allah je zadovoljan prvim muslimanima, prethodnicima, muhađirima i ensarijama i svima onima koji ih slijede dobra djela čineći. A i oni su zadovoljni njime. Za njih je On pripremio džennecke bašće kroz koje će rijeke teći i oni će vječno i zauvijek u njima boraviti. To je veliki uspjeh. S obzirom na zasluge prvih muslimana i muslimanki, smatramo bitnim navesti njihova imena uz kraća pojašnjenja u vezi s nekim ličnostima. U tom pogledu poslužili smo se enciklopedijskim dijelom Sier e Alamin Nubela, biografije znamenitih ljudi, čiji je autor, veliki islamski učenjak i biograf, Hafiz az Zehebi umro 748. hijđetske godine ili 1374. godine, koji inače slovi za jednog od najvećih muslimanskih historičara. Hafiz az Zehebi autor je brojnih dijela iz hadisa i kritike njegovih prenosilaca i poznat je po svojoj preciznosti, utemeljenosti i sistematičnosti te je zbog toga odabran redoslijed koji je on naveo u spomenutom dijelu. U Muhamedovu salallahu alaihi vaselem poslaničku misiju prva je povjerovala njegova supruga Hazreti Hatidža. Ona je inače živjela u velikoj slozi ljubavi s poslanikom salallahu alaihi vaselem još od samog početka njihovog braka, 15 godina ranije. Hazreti Hatidža Primjer je žene koja ima mnogo razumijevanja za svog muža, njegova stremljenja, želje i nastojanja. Poznato je da je ona bila starija od poslanika 15 godina, što znači da je u vrijeme kada je poslanik primio prvu objavu, ona imala 55 godina. Poslanik je dvije tri godine prije poslanstva odlazio u pećinu hira radi osamljivanja i razmišljanja. Pećina hira smještena je na stjenovitom brdu iznad meke i pristup do nje veoma je težak. Treba preći velike prepreke, uspeti se na brdo, sazdano od velikog i oštro kamenja. Proći kroz rastje u stjenama, pa tek onda stići do pećine hira. Po takvom strmovitom terenu, gdje se začas može okliznuti, pasti i povrijediti, potrebno je gotovo dva sata da se dođe u pećinu hira. Hazreti Hatidža se i pored svojih više od 50 godina uspinjala po takvom terenu i donosila svome mužu hranu dok je on provodio Ramazan u osami. A kada je primio objavu, ona je bila prva koja je u to povjerovala. Čvrsto je stala uz svog muža, bodreći ga i dajući mu moralnu i materijalnu podršku. Zbog svega navedenog, Hazreti Hatidža ima veliki stepen i deređu kod Allaha Đalšanuhu i njegovog poslanika Salallahu Alehi Sellem. Nakon Hatidže, Islam je primio Alija ibn Ebu Talib. On je inače živio u poslanikovoj kući nakon što je poslanik ponudio svome Amidži Ebu Talibu, koji je imao puno čeljadi, da Alija pređe u njegovu, a Džafer u Abasovu kuću, a nakon njega poslanikov usvojeni sin Zeid ibn Haris. Ali je tada imao svega deset godina. Tako su oni koji su u to vrijeme bili u poslanikovoj kući, dakle poslanikova najbliža porodica, primili islam. U tome je pouka dajjama da u vjeru i poštivanje vjerskih istina prvo pozovu najbliže članove svoje porodice. Potom je Islam primio Ebu Bekr ibn Ebu Kuhafe. On je bio poslanikov bliski prijatelj. Uživao je veliki ugled među kurejšijama i slovio za veoma čestitog, razumnog i poštenog čovjeka. Bio je najbolji poznavalac kurejšijske genealogije. Najviše je znao o njima i dobrog i lošeg. Bavio se trgovinom i bio je poznat po svojoj moralnosti i dobročinstvu. Uz to znao je tumačiti snove. Zbog moralnih kvaliteta, velikog znanja i iskustva, ljudi su dolazili do njega da im uputi savjet i da se s njim konsultuju o raznim pitanjima. Ebu Bekr je to iskoristio, pa je ljude u koje je imao povjerenje počeo pozivati u islam. Na taj način islam su primili Osman ibn Afan. Ez-Zubeir avvam Abdurrahman ibn-Auf, Saad ibn-Ebu-Vekas i Talha ibn-Ubeidullah. Svi oni imali su među Kurejšijama istaknuto mjesto, a neki su bili i veoma bogati, poput Osmana ibn-Afana i Abdurrahmana ibn-Aufa radijallahu anhuma. Među prvim muslimanima je i Bilal ibn-Rebah porijeklom iz Abesinije, koji je u to vrijeme bio rob. Potom su islam prihvatili Ebu Ubejde ibn Džerrah, koji će kasnije dobiti nadimak Eminul Ummeh, povjerenik ummete. Ebu Seleme ibn Abdul Esed, El Erkam ibn Ebul Erkam. U njegovoj kući poslanik je u početku tajno pozivao ljude u islam i prve muslimane podučavao vjeri. Osman ibn Mazarun, Ubejde ibnul Haris, ibn Haris, Sejd ibn Zejd, jedan od desetorice kojima je obećan džennet, i njegova žena Fatima, sestra Omera ibn Hataba, Esma kći Ebu Bekrova, Habab ibnul Eret, Umeir ibn Ebu Vekas, brat Sada ibn Ebu Vekasa, Abdullah ibn Mesud, Mesud ibn Rebija, Selit ibn Amr, Ajaš ibn Rebija i njegova žena Esma bint Selame, Hunes ibn Huzafe, Amir ibn Rebija, Abdullah ibn Džahš, Džafer ibn Ebu Talib i njegova žena Esma bint Umejs, Hatib ibn Haris i njegova žena Fatima bintul Mujallel njegov brat Hatab i žena mu Fukejha bint Jesar, Mamer ibn Haris, Esaib, sin Osmana ibn Mazauna, El Mutalib ibn Ezher i njegova žena Remla bint Ebu Auf, En Neham čije ime Nuajm ibn Abdullah, Amir ibn Fuhere, Halid ibn Sejd, i njegova žena Umejma bint Halef, Hatib ibn Amr, Ebu Huzeife ibn Utbe ibn Rebija, Vakid ibn Abdullah, Halid, Amir, Akil i Ijas, sinovi El Bukera ibn Abd Jelil, Ammar ibn Jasir, Suheib er Rumi, Ebu Zer el Gifari i Ebu Nejih el Beđali. Nakon njih, Islam su primili poslanikov Amidža Hamza, koji će dobiti nadimak Esedullah, Allahov lav, i Omer ibn Hatab el Faruk. Njihovim prelaskom na Islam prva zajednica muslimana mnogo je dobila, jer su obojica bili veoma vješti u borbi pravi junaci. Propisivanje namaza Mnogi ljudi misle da je namaz propisan na mirađu, dakle tek deset ili 11 godina nakon prve objave. To je pogrešno razumijevanje. Na mirađu je propisano pet namaskih vremena, to jest obavezno klanjanje pet puta dnevno u tačno preciziranim vremenskim intervalima, sabah, podne i kindija, akšam i jacija. Namaz je naređen poslaniku, ali i vasallam, još u Meki, ubrzo nakon primanja prve objave. U relevantnim sirama i drugoj islamskoj literaturi navodi se da je Melek Džibril jednom prilikom nakon što se ustalila objava došao poslaniku alihi wasallam, i izveo ga van Mekke. Pokazao mu je kako će se abdestiti i klanjati namaz. Tada je bilo propisano da se klanjaju dva rekata ujutro prije izlaska sunca i dva rekata uveče na kraju dana. Propisivanje namaza na samom početku poslaničke misije Muhammeda sallallahu alaihi ve govori o važnosti namaza u islamu. Misija kojom je svevišnji stvoritelj zadužio poslanika sallallahu alaihi ve izuzetno će biti teška i naporna. Zato je potrebna stalna veza između poslanika i Allaha Đalšanuhu. U tome je velika pouka svim ljudima. Životne poteškoće treba olakšati jačanjem veze s uzvišenim stvoriteljem, a najbolje čime se jača ta veza jeste klanjanje namaza, skrušeno i ponizno. Poslanik je cio život posebno kada bi ga nešto pritislo i kada bi mu bilo teško klanjao namaz. To je izvanredna pouka svim muslimanima i muslimankama. Kada vam u životu bude teško, klanjajte namaz. Istinu je rekao Allah uzvišeni kada je objavio. O vjernici, tražite sebi pomoći u strpljivosti i namazu. Sura El 153. ajet. Pomozite sebi strpljenjem i namazom a to je zaista teško osim poslušnjima, koji su uvjereni da će pred gospodara svoga stati i da će se njemu vratiti. Sura El Beqara 45. i 46. ajet Propisivanje namaza na samom početku objave ukazuje i na to da je namaz temelj islama. Putem namaza čovjek konstantno izgrađuje svijest o Allahu i manifestuje svoju zahvalnost i apsolutnu ovisnost o njemu. Zato je poslanik, salallahu alihi vaselem, izrekao brojne hadise koji govore o važnosti namaza u životu vjernika. U jednom od tih hadisa poslanik je rekao da će prvo za što će čovjek biti pitan na budućem svijetu, ahiretu, biti upravo namaz. Pa ako mu namaz bude u redu, i ostala njegova djela bit će u redu. A ako mu namaz ne bude ispravan, neće mu valjati ni ostala djela. Poruka tog hadisa je da treba voditi veliku brigu o namazu u smislu da se propisno i na vrijeme klanja, ali i da namaz mora ostaviti trag u životu čovjeka. Po slovu Kur'ana, uloga namaza je da čovjeka spriječi od ružnih i pokuđenih djela. Kaže Allah uzvišeni u suri El Ankebut 45. ajet. Kazuj knjigu koja ti se objavljuje i obavljaj namaz. Namaz zaista odvraća od razvrata i od svega što je ružno. Obavljanje namaza najveća je poslušnost, a Allah zna što radite.